Bespravna gradnja na području Južne Istre u posljednje je vrijeme sve prisutnija. S njom se suočava i općina Medulin, gdje je u naselju Premantura ona najizraženija. Konkretno riječ je o području u neposrednoj blizini zaštićenog krajobraza Kamenjak, kojim upravlja istoimena javna ustanova. Spominje se brojka od 300-tinjak bespravno sagrađenih objekata. Javna ustanova Kamenjak prilikom zatečenog stanja natjerala, to jest rekla bespravnim graditeljima da to sve vrate u prvobitno stanje kako je bilo. Na području Kamenjaka je pojačan nadzor, što od strane komunalnog redarstva, što od strane i samih rendžera, te nećemo se ustručavati ni ništa, pisati veće kazne, zatvarati ta bespravna gradilišta i kontrolirati, zato jer mi smo tu da očuvamo prostor na našem području kako bi naša djeca i naši novi naraštaji imali dobru prirodu i dobro okruženje za život. Načelnik ističe da su za neke objekte na Kamenjaku pokrenuti zahtjevi za legalizaciju. S time da javnost mora znati, na području Kamenjaka imamo zonu koja je unutar zaštićenog dijela i zona koja je van zaštićenog dijela. Također, ta zona koja je van zaštićenog dijela je turističke namjene gdje legalizacija nije moguća i od strane općine niti jedna legalizacija što unutar zaštićenog dijela, što van zaštićenog dijela nije provedena. Znači, sve legalizacije, to je zahtjevi koji su došli u općinu, su odbačeni. Kako mjerodavne službe, u prvom redu građevinska inspekcija, nedovoljno učinkovito sankcioniraju bespravne graditelje, načelnik Irec u ime općine Medulin nedavno je pokrenuo inicijativu prema gradovima i općinama Južne Istre za zaključivanjem sporazuma s državnim inspektoratom kojim bi iste financirale plaću dodatnog građevinskog inspektora. Kako bi išli sa jednim dopisom prema ministarstvu da se postrože nadzor i uvjeti vezano za bespravnu gradnju. Isto tako htjeli bi od ministarstva graditeljstva zatražiti da nam prepuste neke ovlasti kako bi mi mogli biti stroži na terenu te provoditi i kontrolirati nadzor bespravne gradnje. Treba biti strog prema bespravnim graditeljima, a graditelje koji traže zakonski treba ih nagraditi u smislu da će se što brže rješavati njihove građevinske dozvole, to jest njihovi zahtjevi za izdavanje građevinskim dozvolama. Odgovor od resornog ministarstva nije stigao, a načelnik apelira da se sve skupa malo ubrza kako bi gradske i općinske službe na terenu mogle provoditi što strože i efikasnije mjere prema prekršiteljima.